U centru operacija superheroja. Pregledajmo za kraj. Je li sve spremno? Da, gospodine. Perfektno. Glazba? Spremni smo, rastavit ćemo! Super! Mislim da ćemo ove godine imati najbolji karneval u gradu Kabum ikad! Gospodine, možemo li obući što želimo? Naravno. Super! Pa, ako je svima sve jasno, svatko na svoju poziciju i uživajte u karnevalu! U centru operacija zlikovaca. Imamo vrlo specijalnu misiju. Naš plan je infiltrirati se u centar operacija Super Zingsa i staviti ovih 6 odašiljača. Iskoristit ćemo karneval da ostanemo neprimjećeni. Boomer će paziti na odašiljače. Možemo li se prerušiti? Izvrsna ideja. Idemo. Super! Obožavam karneval! Kako volim karneval! Bit će tako iznenađeni kad ga vide ovaj kostim! Bit će fenomenalno! Dakle, jesu li svi spremni? Da! Ali što si to obukao? Zar nismo rekli da ćemo pokušati ostati neprimjećeni? Pa karneval je, zar ne? Tko će me primijetiti? Uostalom, ovako ima mjesta za odašiljače. Okej. Nemoj zeznuti, u redu. Imam predosjećaj, Justice. Misliš, tko će išta pronaći u ovom kaosu? I zato mislim da će Enigma biti manje oprezan. Pogledaj! Dođite, blizu smo. Iza sljedećeg ugla ulazimo u centar. Gdje je Boomer? Mislim da Boomer malo pretjeruje. O ne! I sad se popeo! O moj Bože! Yeah! Moramo ga izbaviti od tamo. Ulicama grada Kabum. Evo ga! Ne izgleda baš zabrinuto. Prepusti to meni. Iha! Napokon, naš je! Oprostite, možete li me pustiti da prođemo, oprostite? Šefe, pogledaj! Ne mogu vjerovati. Ovo je najbolji dan ikad! Danas je naš dan, Justice! Konačno! Uđi! Što to radite, vi neradnici? Ali, kako ugodno iznenađenje! Gle koga tu imamo! Da, želim čuti kako moliš za milost, Enigma. Za rukav i gumbe, to boli. O, što? Tko si ti? Cheat Force! Mrzim te, Enigma! Kunem se da ću te kad-tad pronaći! Juhu! Ha? To su zlegovci! Trči! Uhvatite ih! To je bilo jako blizu. Kunem ti se, Boomer, čim se oporaviš, vidjet ćeš. Nije bilo tako loše. Ako ništa drugo, bilo je zabavno. Gle, odašiljač emitira! Šefe, ovdje je još jedan 5. Mislim da je to posljednji. Svi su onesposobljeni. Tko zna što su namjeravali?